Ovo predavanje koje je naslovljeno Istra i Tito zapravo se ponajviše odnosi na razdoblje Drugog svjetskog rata, odnosno na politiku komunističke partije Jugoslavije, partizanskog pokreta prema današnjim najzapadnijim dijelovima Hrvatske, koji dakako nisu bili unutar međuratne Jugoslavije. Tako da tu imamo zapravo niz pitanja, prije svega teritorijalnost, kako zauzeti taj prostor koji se naravno ljuljao s propašću fašističke Italije. A pored toga, u nekoj već zamišljenoj federalnoj Jugoslaviji, kako bi se taj prostor trebao podijeliti. Tako da ovdje vidimo više utjecaja, prije svega onaj politbiroa KPJ na čelu sa Titom, potom glavnog štaba, odnosno Centralnog komiteta Komunističke partije Hrvatske, koji imaju stanoviti utjecaj u ovom dijelu današnje Hrvatske, ali tek umjereno. I na trećem mjestu, što se mislim redovito zapostavlja, utjecaj komunističke organizacije u Sloveniji, komunističke stranke Slovenije, gdje Kardelj i Kidrić posve očito imaju itekako velike namjere prema ovom dijelu, prema ovom dijelu današnje Hrvatske. Tako da taj trokut na neki način određuje mnogo toga što se dogodilo unutar same komunističke politike za vrijeme Drugog svjetskog rata. Tu lokalni čimbenici i nisu imali neku presudnu ulogu, posebno kad se uzme u obzir da je nakon kapitulacije Italije njemačka vlast u ovom dijelu Istre bila dominantna i nije se pomakla zapravo do 1945. godine. Naravno, pored toga imamo i pitanje velikih sila. Ne govorim dakako o osobinskim silama, nego o saveznicima. Budući da je ovdje riječ o Sredozemlju, imamo prije svega utjecaj one sile koja je bila odgovorna ispred velikih saveznika za Sredozemlje, a to je Velika Britanija. Churchill, koji sa Titom pregovara u Caserti, u Napulju, želi da se pitanje zapadnih granica Jugoslavije riješi na mirovnoj konferenciji. Ne želi prejudicirati nikakve planove koje je dakako NOP već postavio tako rano kao recimo 1943. godine. Naravno, tu imamo i utjecaj Sovjetskog saveza, Komunistička partija Jugoslavije, bez obzira što se govorilo nakon 1948. godine, bila je posve ovisna o sovjetskoj politici, a Stalin, koji je bio vezan ugovorima sa zapadnim saveznicima, nije želio učiniti išta što bi odnose između velikih saveznika na neki način poremetilo. Tako da imamo jednu tihu, ali ipak dosta jasnu ideju sukobljavanja između interesa KPJ i Kominterne, zapravo Sovjetskog saveza, koji također donekle dolazi do izražaja u razmatranju ovog razdoblja. Ja sam stao zapravo sa 1945. godinom, dakako uzeo sam u obzir i razne nemile događaje koji su se događali u tom razdoblju, ali nisam išao u cijelo pitanje Istre u posljeratnoj Jugoslaviji, odnosno Hrvatskoj, što bi zahtijevalo zapravo vrlo mnogo novog istraživačkog rada. Tako da je ovo u biti jedna diplomatska povijest pitanja preuzimanja Istre sa strane posljeratne Jugoslavije i federalne Hrvatske.